jednom jedan mladi skladatelj koji se rodio u Rijeci 1832. godine. Volio je slušati. Volio je skladati. Unatoč glazbenom talentu, otac mu je namijenio da završi pravo. Ali mladog Ivana Zajca vukla je glazba. Ali na kraju je ipak pristao da Zajc ode na konzervatoriju u Milanu. Obzirom na ugled koji je Zajčev otac imao u glazbenim krugovima, preporučio ga je u Milanu i našli su mu smještaj u istoj kući u kojoj je nekada stanovao Verdi. U Milanu sklada i dobiva razna priznanja i nagrade. U Milanu je mladi Zajc došao na konzervatorij, na kome je svojevremeno i Verdi studirao, i pokazao se kao jako dobar student. Imao je vrlo velikih uspjeha već sa svojim prvim kompozicijama. Tu su i jedna zbirka madrigala koji su zapravo školski radovi, ali koji se i danas vrlo često naši zborovi ih izvode. I kruna njegovog studija je bila izvedba opere La Tirolese, za koju je bio raspisan unutar konzervatorija natječaj, i njegov profesor Mazzucato je od mnogih koji su pisali taj libreto izabrao upravo Zajca kao najuspješnijeg skladatelja, koji je onda u dvorani konzervatorija i izveo kao dirigent tu operu sa vrlo velikim uspjehom. Zajc je bio pri kraju svoga školovanja u Milanu kada su mu u kratkom razmaku od nepunih mjesec dana umrli u Rijeci oboje roditelja, najprije otac, a zatim majka. Zajc je bio vrlo tužan i pred velikom dilemom. U isto vrijeme dobio je laskavu ponudu da ostane u Milanu kao drugi dirigent Milanske skale. Ali Zajc ipak odbio tu ponudu i vratio se u Rijeku preuzeti očeve dužnosti i brinuti o svojoj sestri Albini. Vrlo vjerojatno je to, ta njegova odluka nije bila lagana i ono što mu se nudilo je bilo zapravo nagovještaj neke krasne karijere, vjerojatno i međunarodne i tako. Ali eto, nekakve okolnosti i pitanje su zapravo i koliko je on bio ono zaista ambiciozan, a koliko je osjećao određene obaveze porodične i tako. U svakom slučaju on se vratio u Rijeku i tu se također dobro snašao. Odlazak u Rijeku bilo je naglo odrastanje. Od malog Zajca postao je veliki Zajc. Tako je on u Beču odmah krenuo sa operetom koja je tada bila u usponu. I tamo je bio Franz von Suppe koji mu je u prvim godinama puno pomogao i otvorio mu vrata nekih teatara. I imao je sreću da je njegova prva opereta Momcina Brod, Mannschaft an Bord, imala jako, jako veliki uspjeh. i nekoliko sezona je ostala na repertuaru, što me odmah donijelo ne samo financijsku stabilnost, nego i neke nove narudžbe. Zajc je živio vrlo uredno. Ustao je jako rano i već oko 4 sata ujutro sjedio je za svojim pisaćim stolom i tiho fućkao i skladao. U mladosti je pušio cigare, ali nakon prve upale pluća liječnik mu je zabranio pušenje. Mnogo je pazio na svoju vanjštinu. Bio je uvijek dotjeran. Bio je veoma pobožan, skroman i nije volio teatralnost. Sakupljao je razne olovke koje je volio šiljiti. Zašto je Zajc došao 1870 u Zagreb? Postoji zapravo nekoliko teorija koje su se vremeno mijenjale. Prva je bila da je on bio izuzetno uspješan u Beču, pa da je onda na nagovor Šenoja Preradovića i drugih koji su mu rekli što radiš u Beču, dođi domovina te treba, poslušao zov domovine, došao i pomogao stvaranju i opere i glazbene kulture u Zagrebu. Naime, on je pozvan u Zagreb i došao je i kao ravnatelj, odnosno praktički utemeljitelj Zagrebačke opere, kao ravnatelj Musikvereina, odnosno današnjeg glazbenog zavoda i kao nadzornik svih muzičkih škola. Dakle, on je imao praktički svu, da tako kažem, glazbenu moć, ali za to je trebalo stvarno jako puno vremena. On je bio direktor opere, da, međutim on je paralelno preuzeo mjesto direktora glazbene škole Hrvatskog glazbenog zavoda. Tamo je bio profesor, usput je i dirigirao u operi gdje je bio direktor opere, usput je i skladao, usput je i privatno podučavao, a onda kad je bilo vremena, onda je rezao ruže u svom vrtu. Znao je da u Zagrebu može raditi sve što je želio raditi u Beču, a to su opere. Napokon je mogao završiti svoju operu Nikola Šubić Zrinski. Postoji mnogo političkih i socioloških motiva koji su pridonijeli tome da je Zrinski toliko popularna opera. Jer u Mislavu mi imamo nekakvu pradavnu povijest Hrvata i osobu koja zapravo nije postojala, koja je izmišljena. U Banu Legetu isto imamo neku osobu koja je navodno postojala i postoji u nekim kronikama povijesti, međutim teško se s njom identificirati. A za Zrinskog su svi znali, za njegov podvig, za njegovu junačku smrt. Prema tome, to je bila opera s kojom se narod najlakše mogao identificirati. I ta tragična sudbina Zrinskog koja je vezana uz tragičnu sudbinu Hrvatske u to doba i tako, je svakako bila nešto na šta je jednostavno publika kliknula, kako bi danas rekli. On ima i dobru muziku, i dobru dramaturgiju i nama ta kombinacija očito funkcionira, eto, 140 godina nama ovdje u Hrvatskoj. Zrinski je kao opera imao i puno uspjeha vani i zaista je šteta što se ne izvodi više. Zajčeva opera je jako, što se tempa tiče, brza. Njegovi brojevi su kratki, stalno se nešto događa, stalno sve ide prema toj završnoj katastrofi, odnosno apoteozi, ako ćemo na drugi način misliti, sa sjajno ubačenim tim zborom prije napisanim U boj na kraju opere, koji uvijek podiže praktički publiku na noge. Tako da zaista to je opera koja bi mogla biti stalno na repertuaru i uvijek bi imala svoju publiku. Uvijek ga je zanimalo kako je izgledao taj posljednji dan života Nikole Šubića Zrinskog. Kako se ponaša i što radi čovjek ujutro kada se probudi na dan svoje smrti? naše vlade, utišali kača naših vek. U vrata zbraka, zrinskog poljubte svi, zrinskog na vrata, vjerni ljudavci svi. On je radio, recimo, šta ja znam, pola dana u kazalištu, pola dana u glazbenom zavodu, uz rad sa studentima i đacima zapravo, uz organizaciju drugih profesora i svega onog što je potrebno da bi jedna glazbena ustanova mogla raditi. Imao je čak i vremena za druženja, znamo da se družio sa ostalim umjetnicima i intelektualcima. Vjerojatno kod kuće nije, što bismo danas rekli, ni prstom mrdnuo u kući, ali hvala Bogu imao je i suprugu marljivu i služinčad koliko god je trebalo. Dakle, logistika je bila sjajna. Zajc je bio iznimno plodan skladatelj i za sebe ostavio čak 1202 skladbe. Ima jedna zgodna priča kako bi on, recimo, došli bi mi oko 8 delegacija, 8 na večer, on već ono umoran, delegacija rekao zbora, maestro, biste vi nama napisali himnu. On bi rekao, sjednite bi tu u salon, popite čaj. On bi otišao u sobu i za pola sata, sad bi se vratio sa napisanom himnom za taj zbor. Ivan Zajc obožavao je svoje unuke. Volio igrati mlin s njima. Jedino što nije volio, bilo je gubiti. Iz onog što znamo, iz svjedočenja, može se zaključiti da je on doslovce volio život. On je volio to što jeste. Očito je bio zadovoljan sa sobom. Očito je imao dobar obiteljski život. Od te dvoje djece je došlo unuka i praunuka. On se sa svime njima družio. Tu je imao dobru podlogu, volio je tamo gdje jest bio, dakle volio je svoj dom i mislim da je potpuno srastao sa Zagrebom, a Zagreb je volio njega. Suvremenici opisuju Zajca kao čovjeka blage naravi, odlučnog na svoj način kad je trebalo raditi, ali vrlo blagog i popustljivog u odnosu na familiju, na obitelj. Dakle, bio je čovjek koji je jako puno trošio duhana i to imao je burmuticu, dakle on je šmrkao, on burmut, što je onda bilo u posebnoj modi. U kući u Visokoj ulici je vrlo rado se družio i sa unucima pod stare dane. Svugdje ga je bilo, a život ga nije potrošio. Eto, doživio je tako lijepu starost da je prirodno utihnuo, potpuno miran i ispunjen. Bili jednom neki dragi ljudi koji su proučavali život Ivana plemenitog Zajca. Zapamtite njegovo ime, uživajte u nastavku.